donijeti će. Mislim da je potrebno glasovati, budući da je to dužnost svih nas kao građana, ali isto tako mislim da mladi ljudi pogotovo nisu dovoljno informirani. Pravo izbora je jedno od temeljnih prava koje nam jamči Ustav. Smatram da bi ga trebali ostvariti i iskoristiti. Koliko god nama izgledalo da jedan glas ne može ništa promijeniti ili da ne znamo za koga bi glasali, ipak je glasanje bitno jer je to jedini način na koji možemo iskazati svoje mišljenje ili sudjelovati u izgradnji današnjega društva i današnjeg gospodarstva i politike u Hrvatskoj.